Kratka analitika jedne kulturološke pojave. Kristina Kija Kockar, najveća zvijezda sajma knjiga u Beogradu. Prije progovora o najvećoj zvijezdi sajma knjiga, nije nam namjera da sa sjenkama o riječima pričamo o njemu, nego da oslikamo jednu sociološko-kulturološku, bolje reći, medijsku pojavu. Najveća zvijezda 63. Međunarodnog beogradskog sajma knjiga, najmasovnije kulturne manifestacije u Srbiji i najvećeg sajma knjiga u regionu, je pobjednica prvog izdanja Realitija zadruga Kristina Kija Kockar, koja je 25. oktobra 2018. godine na školski dan potpisivala autobiografsko djelo Moj potpis. Veliki tiraž je rasprodat, što je nezapamćeno na dosadašnjim sajmovima. Vulkanov štand u hali 4 je bio pod opsadom, tako da su tri redara uspostavljala red. Djeca, uglavnom djevojčice, su čekale da im Kija potpiše knjigu i da se slikaju sa njom. Odakle to i kakvo interesovanje na sajmu gdje je 1033 izlagača, a inostranih 510 iz 51 države? Današnja omladina se prije odlučuje na šurfovanje internetom ili odlazi u kafić nego da čita neku knjigu, ode u pozorište ili, ne dao Bog, da se bavi ekološkim temama ili humanitarnim radom. Kada ih roditelji sjetuju, oni kažu: ne smaraj. Statistika dokazuje da prosječan tinjađer u Srbiji provede oko 5 sati na društvenim mrežama, gledanju televizije ili odlasku u kafiće. Kada je u pitanju zainteresovanost mladih za Kijinu knjigu Moj potpis, dokaze da su mladi opsjednuti medijskim sapunicama, koje su glavni pokazatelji da političari ne stavljaju kulturu na prvo mjesto, nego su glavni akteri njenog propadanja, kao i sve moralne vrijednosti koje se urušavaju. Mladima je danas težak problem da steknu popularnost na osnovu moralnih vrijednosti. Zato više vole Google nego moralne savjete roditelja. No, u mladima nije još izumro potpuno duh intime, osjećaja uzajamnosti i ljubavi, bez obzira što je svijet u kome žive okrutan i ravnodušan prema njihovim pobunama i nadama. Kija je kao pobjednica zadruge zainteresovala mlade da im u knjizi otkrije mnoge stvari koje javnost nije znala. Osim toga, za te djevojke njene pjesme su postale veliki hit. Kija kao bivša stujardesa u knjizi je navela za javnost nedokučive razloge zašto je ušla u zadrugu, a to su intrigantne i filmične scene, da dođe na isto mjesto gdje su njen muž i njegova ljubavnica. Bivši muž je bio pored mene u tim trenucima skoro 5 dana, a onda je ipak rešio da javno obeleži godišnicu prevare. Nije razmišljao kako ću se ja osjećati i zato mislim da njemu nema pomoći, napisala je Kija na stranicama autobiografije Moj potpis. To što je Kija napisala produžilo je njenu slikama i riječima zaustavljenu i nedovršenu priču. Kakva je sudbina onih koji vole, a nisu voljeni? Bolje reći, to je vrisak neuzvraćene ljubavi, jer čovjek se najteže osjeća kada je odbačen. Ne pomažu mu tada igračke razasute u prostoru uspomena. Mladi osjete da im je ukradena budućnost i to je osnovni motiv da se osjete nevoljenim i da ne znaju da vole. To je ključan motiv zašto su mlade djevojke školskog uzrasta u kilometarskom redu čekale da kupe autobiografsku ispovijest Kristine Kije Kockar, Moj potpis. Beograd, 26.10.2018. godine, oriječio Nedeljko Žugić.